U Parku mladeži sve više i više se navijača skuplja, a najbrojniji su oni iz udruge Anarha i Crvenih đavola. Nakon utakmice ovoga puta popričali smo sa predstavnicima udruge Anarha. Evo, nova tri boda, udruga Anarh djeluje već puna dva mjeseca. Nadamo se da će biti puno više navijača, za sad nas je cirka jedno 30, što aktivnih, što pasivnih. Pasivnih ima recimo 30, aktivnih 30 i tako. I pripreme za taj rođendan najviše manje neće biti nikakve, napravit ćemo neki male suvenire ili nešto, ali tek ono žestoko do godine. A Split ulazi sigurno. Split ulazi sigurno, a sada ćemo vidjeti, hoćemo biti na treći, četvrti, to je zanemarivo. Hvala i želimo puno uspjeha. Okay.